Glava 14. A ovo je što dobiše u nasljedstvo sinovi Izraelovi u zemlji Hananskoj, što razdijeliše u nasljedstvo Eleazar svećenik i Jozua sin Nunov i poglavari porodica otačkih po plemenima sinova Izraelovih. Ždrijebom dijeleći im nasljedstvo kao što zapovjedi Gospod preko Mojsija među devet plemena i polovinu plemena. Jer Mojsije dade nasljedstvo dvijema plemenima glavari porodica otačkih po plemenima sinova Izraelovih. Ždrijebom dijeleći im nasljedstvo kao što zapovjedi Gospod preko Mojsija među devet plemena i polovinu plemena. Jer Mojsije dade nasljedstvo dvijema plemenima i polovini plemena s onu stranu Jordana, a Levitima ne dade nasljedstva među njima. Jer sinova Josipovih bjehu dva plemena, Manasijino i Efraimovo, i Levitima ne dadoše dijela u zemlji, osim gradova u kojima će živjeti i podgrađa njihovih za stoku njihovu i za blago njihovo. Kako bješe zapovjedio Gospod Mojsiju, tako učiniše sinovi Izraelovi i podijeliše zemlju. A sinovi Judini dođoše k Jozuji u Galgali i reče mu Kaleb, sin Jefonijin Cenezej. Ti znaš šta je kazao Gospod Mojsiju, sluzi Božjemu zame i zate u Kades Barni. Bilo mi je 40 godina kad me posla Mojsije, sluga gospodnji, iz Kades Barne da uhodim zemlju i javih mu stvar kako mi je bila u srcu. A braća moja, što idoše sa mnom, uplašiše srce narodu, ali se ja jednako držah Gospoda Boga svojega. I zakle se Mojsije onaj dan govoreći, zaista, zemlja po kojoj si hodio nogama svojim, dopašće tebi u nasljedstvo i sinovima tvojim dovijeka, jer si se sasvim držao Gospoda Boga mojega. A sada eto, sačuva me Gospod u životu, kao što je rekao, ima već 45 godina, kako to reče Gospod Mojsiju, kad Izrael iđaše po pustinji. I sad, eto imam danas 85 godina. I danas sam još te krijepak, kao što sam bio kad me Mojsije slao. Krijepost mi je i sad onaka, kaka je bila onda za boj, i da odlazim i dolazim. Zato daj mi sada ovu goru za koju je govorio Gospod u onaj dan, jer si čuo u onaj dan da su ondje enacimi i gradovi veliki i tvrdi, da ako bude Gospod sa mnom, te ih istjeram kao što je Gospod kazao. I Jozua ga blagoslovi i dade Hebron Kalebu sinu Jefoninu u nasljedstvo. Zato pripade Hebron Kalebu sinu Jefoninu Cenezeju u nasljedstvo do današnjega dana, jer se jednako držao Gospoda Boga Izraelova. A ime Hebronu bješe pređe Karijat Arba, a Arba bješe velik čovjek među enacimima. I zemlja počinu od rata.